U brdima Dubrovačkog primorja, 1 kilometar od mjesta Trnovica, počela je izgradnja Županijskog centra za gospodarenje otpadom Lučino Razdolje. Njegova izgradnja planira se još od 2008. Ugovor za projektiranje i izgradnju konačno je potpisan 2022. Vrijednost cjelokupnog projekta, znači i centra za gospodarenje otpadom, i 5 pretovarnih stanica, mobilnih oprema, nadzora, tehničke pomoći, otprilike 75 milijuna eura. Sam centar, ovdje što vidimo što se gradi, je iznos projektiranja i izgradnje 52 milijuna eura. Glavnina sredstava za njegovu izgradnju osigurana je iz Europskog kohezijskog fonda. Centar za gospodarenje otpadom Lučino Razdolje je jedan od najvećih, ali jedan dio samo sustava gospodarenja otpadom na području Dubrovačko-neretvanske županije. Sam centar će koristiti svim stanovnicima Dubrovačko-neretvanske županije, gdje će se obrađivati isključivo miješani komunalni otpad. To je onaj otpad koji se nije uspio odvojeno razvrstati na samom nastanku otpada, to je u kućanstvima i gospodarskim subjektima. Centar će se prostirati na 19 hektara i sastojat će se od pristupne ceste, trafostanice, izlazno-ulazne zone, mehaničko-biološkog postrojenja i na kraju odlagališta. Funkcionirat će na način da sav otpad iz Dubrovačko-neretvanske županije dolazi, ne sav, nego miješani komunalni otpad, dolazi u ovaj centar i u ovom centru će se obrađivati. Na način da će se u mehanici izdvajati reciklati, izdvajat će se gorivi dio iz otpada, to je RDF, i u biologiji će se otpad proizvoditi se anaeron digestijom bioplin, koji će služiti za naše kogeneracijsko postrojenje, da bi se zatim taj ostatni otpad stabilizirao u bio postrojenju i odložio na odlagalište. Oko izgradnje centra Lučino Razdolje dugo su se lomila koplja. Bilo je dosta protivljenja jer je riječ o osjetljivom krškom području. Kao i zabrinuta znanstvena javnost, brojni stanovnici Dubrovačkog primorja suprotstavili su se ideji izgradnje centra za gospodarenje otpadom baš na području Dubrovačkog primorja, odnosno Lučinog Razdolja. Brojni hidrolozi koji su radili istraživanja ocijenili su tu lokaciju neprihvatljivom, jer upravo na tom području prolaze brojne podzemne vode koje povezuju Popovo polje sa Malostonskim zaljevom. Dakle, ta je situacija izrazito hidrološki nepovoljna i nije zadovoljavala uopće uvjete da se tamo smjesti centar za gospodarenje otpadom. Kasnije su se izmišljala nova hidrološka istraživanja, mijenjali su se nekakvi pravilnici u sanitarnim zonama, ne bi li se, dakle, mimo nekakvih standarda na toj lokaciji omogućilo smještanje takvog centra. Ovaj centar neće ugroziti sustav ovoga područja, ekosustav ovoga područja. To su dokazale sve studije i sve dozvole koje mi imamo. I da ima ikakve ugroze, ne bi se ovdje ni radio. To je sigurno. Mi, prilikom gradnje ovoga centra, a i kasnije kad se centar bude funkcionirao, imamo sve moguće načine kako i pratiti sam ekosustav u okolnom području. To nam je i obaveza sukladno rješenju objedinjenim uvjetima zaštite okoliša. Trenutačno se radi na izgradnji pristupne ceste. Posla oko izgradnje još je mnogo, no sve treba dovršiti do kraja 2025. kada bi trebao početi šestomjesečni testni rad. Prema projektu, maksimalni vijek trajanja rada odlagališta bit će 25 godina.